Lokomotiva je rasadnik talenata, ima i zaista puno. No međutim, ta njihova mladost je prednost, a u jednu ruku lagan nedostatak, jer u svakoj mladoj ekipi su moguće oscilacije. Nema tog kontinuiteta kao kad je momčad iskusnija, ali ja mogu reći da uživam radi s njima jer su jako dobri kao ljudi, odlično i profesionalno izvršavaju svoje obaveze, tako da do sada zbilja ja i moj stručni stožer smo jako zadovoljni njihovom reakcijom, njihovim rezultatima u ovom dijelu prvenstva. Kako vi se osjećate kao trener jednog uspješnog kolektiva, kao zapravo trener kojem skoro svaki dan može Dinamo uzeti igrača? Nije baš tako, ali ako oni požele Kramarića, oni će ga dovesti. Kao što su poželjeli neke druge igrače i doveli su ih u klub. Pa dobro, mi moramo biti svjesni koji su igrači na posudbi, koji su došli iz Dinama da se u bilo kojem trenutku mogu i vratiti. Oni su i došli u Lokomotivu da bi pokazali svoju kvalitetu, da bi pokazali da mogu puno više nego što su napravili u Dinamu, jer jednostavno Dinamo ima veći broj igrača, veći kadar i nije jednostavno jednom igraču od 18, 19 ili 20 godina odmah ući u prvu momčad. Recimo, to je situacija sada sa Kramarićem, koji na najbolji mogući način iskorištava ovu šansu koju je dobio u Lokomotivi. Iz dana u dan je sve bolji. Znači, prošla polusezona mu je bila, ajmo reći, uvod za ovu sezonu u kojoj zaista po mojim procjenama je među 3 najbolje igrača u Hrvatskoj ligi, a isto tako očekujem od ostalih igrača, da ih ne nabrajam se, recimo Antolić, Barbarić, Šitum, koji su igrači tu da bi mogli isto jednog dana se vratiti i otići od tamo od kuda su i došli. Oni imaju kvalitetu za to, samo moraju kvalitetu pokazivati u kontinuitetu, što je vrlo bitno da bi mogli igrati jednog dana ponovo u velikom klubu. To znači da ukoliko je Kramarić, a vjerujemo to apsolutno među prva 3 najbolja, vrlo vjerojatno ćete brzo ostati bez Dobro, njega. ja se nadam da ne, ali ja mislim da Kramarić, ako se vraća od Dinamo, mora neko i otići. Da li će to biti igrač A, B, C ili D, ali ja mislim da bi za nas, za Lokomotivu i za njega bilo možda najbolje da ostane do kraja ove sezone, jer ja mislim da ova momčad i ovi igrači su sposobni da naprave nešto što do sad nijedna generacija, niti bili koji igrači s Lokomotivom nisu napravili, a to je da si zadamo jedan malo viši cilj i da igramo u samom vrhu Hrvatske nogometne lige. Da, znamo da su, da su krenuli i Pivarić i Brozović. Šta tu osim igrača koji su već bili u Dinamu pa su došli u Lokomotivu, ko od mladih snaga vi vjerujete i vidite da bi mogli izoblistati? Pa ja vjerujem u sve, ali kad smo već kod ovih odlazaka, otišli su Pivarić, pa je otišao golman Mitrović, pa je otišao Puljić, pa je otišao Ademi, pa je otišao Peko, pa je otišao Brozović. Znači tu je velik broj igrača koji je u 6 mjeseci otišao, a zahvaljujući onoj kvaliteti koja je ostala, ponovo smo u vrhu. A to su ovi igrači koje sam spominjao ili o kojima sam govorio, i većina igrača koji igraju Lokomotivi, da ne kažem svi, ali nemoguće, imaju šansu da igraju danas sutra u nekom većem klubu. Ali isto tako očekujem da i oni od Lokomotive naprave puno veći klub nego što je bio do sada. Zanimljivo je da ste uspjeli iz mrtvih, da tako kažem, vratiti Čaga. To je jedna interesantna stvar. On očito neće se vratiti u Dinamo ili će i njega, ako ga još više dignete, povući. Nisam baš siguran. Čago je jedan fantastičan čovjek koji je prošao kalvariju, križni put u svojoj karijeri. Imao je tešku operaciju kičme. Imali smo jedan specijalni program za njega. Radili smo više od mjesec dana posebno. I onda smo ga postepeno uključivali u rad s loptom. Tako kad sam ga vidio na prva 2 treninga, zvao sam ga na razgovoru i rekao sam mu da na ovaj način koji on igra i kako igra, da jednostavno ga trebam kočiti u glavi, da će biti jedan od glavnih igrača što se tiče ovih malo većih ambicija nego što je Lokomotiva navikla do sada. Da. Čago ostalo mi pokazao već svoju kvalitetu do prije početka te zapravo ozljede i kalvarije, bio je praktički u prvih 15 igrača Dinama. Čago je nevjerojatno, mogu čak reći da ni jedan igrač u Hrvatskoj ligi ne može odigrati prva, druga ko što on igra. Da. Imate li vi ambicije postati trener Dinama? Evo, Ante Čačić je iz Lokomotive stigao u Dinamo, prije toga iz Markuševca, naravno i ostalih klubova, ali vi kao jedan od sjajnih i legenda Dinama, pretpostavljam da i vi imate ambicije jednog dana sjesti na klupu Zagrebački klub. Naravno da ja ili bilo koji igrač ili bilo koji trener u Hrvatskoj ima ambicije da bude trener Dinama. No međutim, ja sam od onih koji ne pati od toga da moram biti, nego jednostavno imam svoj put, imam svoj slijed. Lokomotiva je fantastičan klub i zahvaljujem se ovim putem ljudima koji su mi pružili šansu da na najbolji mogući način iskoristim i uz pomoć ovih igrača i stručnog stožera koji su sa mnom imam
jednu mirnu situaciju, imam jedan miran klub za rad, tako da je na meni i nama ostalo samo da stvaramo igrače, uz to i bolje rezultate, a sve što dođe u budućnosti doće kao produkt mog rada. Jedan sjajan stoper igrao je u Dinamu, sada je u Lokomotivi kao trener Goran Jurić. Pa evo, njemu ima ona jedna priča da si on, kako je Mamić rekao, onako ubrizga šećer i da krene, jer on tako sada i kao trener i tako samo bio kao igrač. Ne, Goca kad sam došao u početku bio je malo zatvoreniji, malo smireniji. Ja ga vidim, gledam, nije to onaj pravi Goca, tako da se sad počeo malo odmotavati, ali mora biti još aktivniji, može biti još aktivniji jer u njemu gori. Ja osjećam da gori, da eksplodira i sve ove greške, recimo situacije u obrani kad se deše neke greške, ovo ono, čujem ga s klupe, uvijek to komentira korektno i pošteno onako kako treba biti i sigurno da može puno pomoći svim ovim igračima koji igraju na obrambenim pozicijama. Tomislav, hvala lijepo što ste iskoristili vrijeme i došli u našu emisiju. Želim vam puno uspjeha dalje sa Lokomotivom i ko zna, možda već iduće sezone vas vidimo na nekom drugom mjestu, možda još i jačim od Lokomotive. Nikad se ne zna. Hvala vam što ste me pozvali, bilo mi je zadovoljstvo ovako u opuštenoj atmosferi razgovarati s vama.